Prema tome, ako neko misli da je ovo lak posao i da treba se začešljati i sjesti u Audija, grdno se varate. Grdno se varate. Ovo je jedan rudarski posao, jednak onom je radu u jami. Radovan Višković ne prestaje da šokira svojim izjavama otkako je sjeo u fotelju predsjednika vlade. Najnoviji njegov komentar izjednačava posao premijera i rudara u jami. Odgovarajući na pitanje poslanika Narodne skupštine Republike Srpske o šumskim gazdinstvima koja posluju u minusu, predsjednik vlade Srpske Radovan Višković rekao je kako radi rudarski posao. Ipak, nekoliko dana kasnije tu izjavu je ublažio. Pa ja da sam htio biti rudar, ja ne bi išao na fakultet. Ja sam doktor saobraćajnih nauka, profesor na fakultetu, ali znam šta je rudarski posao, radio sam u firmi koja se bavi rudarstvom, ali ako bi sutra trebao da obezbedim egzistenciju sebi i svojoj porodici, ja bi bio i rudar. Izjava Radovana Viškovića naišla je na negodovanje kod građana Srpske. Pa to je njegovo lično mišljenje. A sad procjena drugih ljudi, to je već nešto drugo. Ne može biti teži. Kako će biti teži? Njegova je plata do 10.000 maraka, radnik robija po 12 časova noćnu i prvu smjenu. Otkud njim pravo da poštenog rudara upotrebi sa sebom? Kakav je to čovjek? Nikakav. Povećao penziju, razumiješ ti, 2%, a od nove godine diže razumiješ ti, struju. Kakav je to primirje? Pa teško i njemu, mogu vam reći. Nije mu lako. Laže. Zbog čega to misli? Kako će biti teži? Odgovornost je veća, ali da je teži, nije teži. Pa ništa, nek ide onda u rudnik, ako je teži. Radovan Višković je, kao i svi njegovi prethodnici, još na početku mandata poručio da neće biti pošteđenih ukoliko ne budu radili kako treba, bez obzira na koalicioni i stranački dogovor. Ono po čemu će za sada ostati upamćen jesu izjave u javnosti poput ove u rudarskom poslu u vladi Srpske, ponudi direktorima šumskih gazdinstava da odu sami da se ne bi istraživao eventualni kriminal, te zahtjev za posebnu sjednicu parlamenta Srpske gdje bi svi sa javnim funkcijama prikazali svoje imovinske kartone.